Jeste li se ikada zapitali o sabatu, da li je važna ili nije? A što je Isus rekao o suboti? Pogledajmo što kaže Biblija. U ovom videu istražit ćemo 4 lekcije koje je Isus podučavao o sabatu. Ali prije nego što uđemo u to, ovi su video zapisi osmišljeni kako bi objasnili biblijske teme na lako razumljiv način, jer postoji samo jedna istina i morate je znati. Ako cijenite ove video zapise, ne zaboravite lajkati ih i pretplatiti se. Biblija pokazuje da je sam Isus svetkovao 7. dan subote, sabat. Luka 4, od 16 do 17 kaže: Tako je došao u Nazaret, gdje je bio odgojen, i po svom običaju ušao je u sinagogu na dan subotnji. Dakle, kroz cijeli njegov život bio je Isusov običaj ili navika svetkovati subotu, sabat. I tijekom svoje službe poučavao bi subotom, kao što vidimo u stihovima 31 i 32. Zatim je sišao u Kafarnaum i poučavao ih subotama. Dakle, Biblija pokazuje da je sam Isus držao sabatu svetom tijekom cijelog svog života. Sada provjerimo 4 točke koje je Isus poučavao o suboti. Broj 1. Svetovati dan subotnji, jer je zapovjedan u 10 zapovjedi. U Mateju 19, mladić je pitao Isusa kako može dobiti vječni život. Isus je odgovorio govoreći: Ako želiš ući u život, drži zapovjedi. Također je rekao u Mateju 5, ne mislite da sam došao uništiti zakon ili proroke. Nisam došao uništiti, nego ispuniti. Tko dakle prekrši jednu od ovih najmanjih zapovjedi i tako nauči ljude, najmanji će se zvati u kraljevstvu nebeskom. A tko ih vrši i uči, velik će se zvati u kraljevstvu nebeskom. 10 zapovjedi navedeno je u 20. poglavlju Izlaska i 5. poglavlju Ponovljenog zakona. 4. zapovjed kaže: Sjeti se subotnjeg dana, sabata, da ga svetkuješ. 6 dana radi i obavljaj sav svoj posao, ali 7. dan je sabat Gospodinu, Bogu tvojemu. Dakle, podučavajući svoje sljedbenike da se drže 10 zapovjedi, Isus ih je time poučavao da svetkuju 7. dan sabat, subotu. Druga lekcija koju je Isus podučavao o suboti bila je: subota je stvorena za čovjeka, a ne čovjek za subotu. Ili kako suvremena engleska verzija kaže: ljudi nisu stvoreni za dobrobit subote. Subota je stvorena za dobrobit ljudi. Sada su farizeji dodali mnoga stroga pravila koja je stvorio čovjek, zbog čega je subota bila teret za svetkovanje. Pravila koja nisu bila u svetim spisima. Ali Isus je učio da je Bog subotu učinio blagoslovom za čovječanstvo. Stvorio ga je čovjeku kao dar. Izlazak 23 stih 12 objašnjava: 6 dana radi svoj posao, a 7. dana počivaj. Subota, sabat, svima daje priliku za odmor od svakodnevnog rada i obaveza. Omogućuje vrijeme da se fizički, mentalno i duhovno okrijepite nakon 6 dana napornog rada. Ovaj stih dalje kaže: da se tvoj vol i tvoj magarac odmore, a sin tvoje sluškinje i stranca okrijepi. Čak se i životinje trebaju odmoriti i osvježiti. Subota, sabat, također pruža dodatno vrijeme za ispravno štovanje Boga s drugim ljudima. Levitski zakonik 23 stih 3 objašnjava: 7. dan je subotnji dan potpunog počinka, službeni dan za sveto okupljanje. Opet, druga lekcija koju je Isus podučavao bila je da je subota stvorena za čovjeka, a kada se poštuje, subota donosi blagoslove i koristi. Treća važna lekcija koju je Isus podučavao bila je da je Isus gospodar subote. Rekao je u Marku 2, stoga je sin čovječji također gospodar subote. Drugim riječima, Isus je rekao da je sabat dan gospodnji. Njegov je dan. Objasnio je da je on gospodar sabata, subote. On je zadužen za to i on određuje kako ga držati svetim. Isus je potvrdio 4. zapovjed koja kaže: 7. je dan sabat Gospodinu, Bogu tvojemu. A u Bibliji Bog često koristi izraz moje subote, tvrdeći da su oni njegovi. On također naziva sabat, moj sveti dan i svetu subotu Gospodinu. Ovi stihovi, među mnogim drugima, pokazuju da subota pripada Bogu i Isusu Kristu. Bog ga je učinio svetim pri stvaranju, što znači da ga je učinio posebnim tako što ga je blagoslovio i od tada je to Božji sveti dan. 4. lekcija koju je Isus podučavao o suboti je da će njegovi sljedbenici subotu, sabat, svetkovati u posljednje vrijeme neposredno prije njegovog povratka. U 1. poglavlju Evanđelja po Mateju stiha 3, Isusovi učenici su ga pitali: koji će biti znak tvog dolaska i svršetka svijeta? Isus je objasnio da će njegovi sljedbenici morati pobjeći prije najgoreg vremena u čitavoj ljudskoj povijesti. A u stihu 20 on kaže: molite se da vaš bijeg ne bude zimi ili u subotu, sabat. Jer tada će biti velika nevolja, kakve nije bilo od postanka svijeta do ovoga vremena, niti će je ikada biti. Kazao je da će putovanja biti otežana za trudnice, one koje doje bebe, te u zimsko vrijeme.
I unatoč velikim teškoćama tog budućeg vremena, on je poučio svoje sljedbenike da se mole da ne moraju bježati u subotu. Drugim riječima, subota bi bila važna njegovim sljedbenicima i oni bi je i dalje svetkovali na kraju vremena, neposredno prije njegovog drugog dolaska. Isus je postavio vrhunski primjer za kršćane od kojeg mogu učiti i slijediti ga. I kao što je apostol Ivan bio nadahnut da piše, tko god tvrdi da živi u njemu, mora živjeti kao Isus. Hvala na gledanju. Ako već niste, pretplatite se na naš kanal kako biste i dalje mogli čuti jasna učenja Biblije. Jer postoji samo jedna istina i morate je znati. A ako želite saznati više o sabatu, samo kliknite vezu u opisu da biste dobili naš besplatni izvor. Koji je dan kršćanski sabat? Također ne zaboravite kliknuti gumb za sviđanje, a ako želite saznati više, posjetite našu web stranicu.